živjeli tako jednom davno muž i žena i već bijahu i ostarjeli, a djeteta nisu imali. Uvijek su Boga molili da im da dijete. Jednom su tako pošli na hodočašće u jedno svetište i tamo se žena molila Bogu opet. Bože, Bože, molim te, daj mi dijete, pa makar bilo i žabica. Tako žena reče i vraćajući se kući s hodočašća osjeti da je zatrudnjela. I za 9 mjeseci ona rodi žabicu. Jako su je voljeli i lijepo odgajali. A žabica je pak pomagala svom ocu koji je radio u vinogradu. Žena bi mu nosila svakoga dana objed u vinograd. I tako su prolazile godine. Žabica je već imala 14 ljeta, a njena majka već bijaše ostarjela. Jednoga dana toliko su je noge boljele da nije mogla ni ustati. Pa reče, o Bože moj, pa kako ću sad odnijeti svom mužu objed u vinograd? A žabica će, ne boj se majko, nego mi stavi, molim te, taj lonac na hrbat, zaveži mi ga za noge i ja ću ga ponijeti. Dobro, reče majka, pa joj zbilja zaveže onaj veliki lonac na leđa i za noge, a mala žabica se zaputi u vinograd. No kad je došla pred vinograd, ugleda ogradu. A što će sad? Ne može otvoriti ogradu jer nema ruke, a opet ne može ni poskočiti s onim loncem. Pozove ona svog oca, a otac joj otvori i preuze lonac te poče jesti. A ona mu reče, oče, oče, molim te, stavi me na onu trešnju. I pokaza mu ona rasvjetalu visoku trešnju. A bijaše proljeće i ona trešnja bijaše puna zelenih listića i mekih latica koje su treperile na majstralu. I otac je stavi na granu, a ona hop, hop, skok, skok i pope se tako do vrha trešnje i zapjeva. Pjevala je tako lijepo, nježno i umilno da je i majstral stao da bi poslušao njenu pjesmu. A prolazio je tuda mladi, lijepi kraljević. Tim putem išao je u šumu, u lov. No kad je začuo tu lijepu pjesmu, skrenuo je s puta i ušao u vinograd. Pa će starcu. Dobri čovječe, a tko to tako lijepo pjeva? A pjesma u taj tren umine. Ja ne znam, ne znam, nisam ništa čuo, odgovori starac, jer mu bijaše neugodno reći da to pjeva njegova kćer, žabica. Molim te, starče, reci mi, ako je muško, bit će mi prijatelj, ako je žensko, bit će mi žena. No starac ne htje da reći ni riječi, a kraljević se vrati kući. No drugoga dana opet žabica stavi onaj lonac na leđa, ponavlja. No drugoga dana majka opet stavi žabici onaj lonac na leđa i zaveza joj ga za noge, pa ona ponese objed svom ocu u vinograd. I otac joj otvori ogradicu i stavi je na trešnju. A ona hop, hop, skok, skok i dođe tako do vrha trešnje i zapjeva. Pjevala je tako lijepo i čudesno da je cijeli dol odzvanjao njenom pjesmom. I opet prođe tu onaj isti kraljević putem u lov, ma skrene svog puta u vinograd, pa će starcu opet. Dobri starče, dobar dan, ma reci mi,
tko to tako lijepo pjeva da mi srce skače u grudima kad čujem tu pjesmu? A starac će opet. Ne znam, ja stvarno ne znam, možda oni gavrani gore grakću. A kraljević ugleda objed pa mu reče. A tko ti je onda donio ovaj objed? Ja. Išao sam kući jesti, sam bio gladan, pa nisam mogao ništa pojesti, pa sam eto donio sam sebi objed u vinograd. Starče, molim te reci mi, tko to tako lijepo pjeva? Ako je muško, bit će mi prijatelj. Ako je žensko, bit će mi žena. A starac se smilova pa mu reče. Ma rekao bih ja vama, ali me strah i sram. Ma recite, starče, reče kraljević. Ne bojte se. Ma to pjeva moja kćer žabica tamo na trešti. Moli vas, recite joj da siđe. Ajde siđ! Hop, hop, skok, skok! I za tren žabica se stvori ispred njega, pa nastavi. Sve ptičice izgore, sve ptičice izgore, sve ptičice izgore, spustile se na more. A kraljević je sluša, sluša i gleda, pa će njoj. Hoćeš li mi biti žena? A jesi li ti siguran da želiš žabicu za ženu? Reče ona njemu. Siguran sam. I siguran sam da na cijelom svijetu nitko nema takav glas kao ti. Molim te, dođi sutra na kraljevski dvor. Tamo će biti moj otac i moja dva brata. I svaki će od njih povesti svoju zaručnicu. Svaka će od njih odabrati neki cvijet koji se njima sviđa. A zaručnica, čiji se cvijet najviše svidi mom ocu kralju, i njezin izabranik dobit će cijelo kraljevstvo. Molim te, dođi i ti, izaberi neki cvijet koji se tebi sviđa, reče kraljević. Hoću, reče ona. A ti mi ujutro pošalji bijeloga pjetla. I kraljević ne htje da ništa pitati, već samo reče. Hoću. I kad je on otišao, ode žabica do sunca, pa ga zamoli sunčevu haljinu i ubere glas pšenice. Sutradan rano ujutro obuče ona tu sunčevu haljinu, stavi onaj glas pšenice sebi za pas, kad ono ujutro, eto ti bijelog pjetla, a ona obavi onu dugu haljinu, oko sebe zajaha onog bijelog pjetla i uputi se put kraljevski dvora. No čim je ušla u dvore, onaj bijeli pjetao pretvori se u bijelu vilu, a nju pretvori u najljepšu djevojku na cijelom svijetu. Onoj sunčevoj haljini svijetila je kao sunce samo, pa kad uđe u onu kraljevsku dvoranu, uđe sunčana. Kad tamo ispred kralja stajao je najstariji sin sa svojom zaručnicom, srednji sin sa svojom zaručnicom i on, njen zaručnik, najmlađi sin. Priđe mu ona, a kralj priđe onom najstarijemu sinu i njegovoj zaručnici, a ona mu pokaza ružicu. Priđe on onda onoj zaručnici srednjega sina i vidje da je ona donijela cvijet šipka. Priđe onda on zaručnici najmlađeg sina, a ona mu pokaza glas pšenice. On je pogleda u oči
pa joj reče: ti si najljepši i najbolji cvijet donijela. Znaš da sa žitom nema gladi. Skromna si i mudra djevojka. I dobro ćeš gospodariti kraljevstvom. Eto, ako se udaš za mog najmlađega sina, vi ćete naslijediti cijelo kraljevstvo. I bi tako. Oni su se vjenčali i tuko, tuko sretno živjeli i dobro gospodarili cijelim kraljevstvom. I tako je žabica postala kraljica. Pao mišu lonac i dođe priči konac. Dobro večer, jutro, dan ili dobar san, ja se.